Zadomaćina, evo pogorci Alenka Zukanovića, tamo kombinuje sa i postiže poene nakon u susretu. Evo dolazi Goran Đošan do poena. Dragonjić, pogodak Dragonjića, sedmi njegov poen. Đošan pa Kršić, Kršić, ne pogađa Kršić, pogađa Zukanović. S drugog precizan Đošan, Undur ide tamo i poeni za domaćina. Undur pogađa i strani pa kon se izluče Dragonjića. Ćosić pogađa, Adnan Ćosić, Kundi za ovaj napad, Begić pogađa, Dragonjić, Dragonjić pogađa. Poeni Sanjina Kršića. Prvom polovremenu osjetilo se na igranje iskusnog Dučića i Šušek. Pogodak Hundura. Ćosić pogađa. Ćošan. Ćošan. I 23. poen Gorana Đošana. Dragonjić pogađa i poena Nikole Dragonjića. Priča kako je sada ovo. Dragonjić ukrao loptu. Da vidimo. Ponovo lijepi poen Nikole Dragonjića. I prekombinovan sada gosti ovo i Đošanovo sve lijepo reagira. Poeni Dragonjića, Hundur i poeni Ivrana Hundura. I met za tri poena ili trojku. Goran Đošan postiže nove poene. Pogađa Bević, Kršić dolazi do ove lopte i postiže poene. Može li Đošan do ove lopte? Može. Novi poeni Đošana, 29 ukupno. Dolazi do ove lopte, lijepo kombinuje sa Antunovićem koji nema 6 sekundi za ovaj napad. Pokušat će Kršić za 3 poena i pogađa. Pogađa Sanjin Kršić. Poran kao i Đošan koji dolazi do ove lopte. Na kraju Begić pa Adnan Ćosić pogađa. Za sada na te 3 trojke. Đošan pogađa, Đošan 31. njegov poen. U ovoj takmičarskoj sezoni u redovima Gradne Madi. Sada pogađa Adnan Ćosić. Direktnom TV prijenosu preko i naše platforme Smart Televizija. Pita naravno platforma YouTube. Federacije BiH, Grupa Sjever u rukometu, gdje je domaća Bosna u Tešnju dočekuje Donji Vakuf i tu se ne zaustavlja dio u okviru Smart Televizije. Dragonjić 18 za sada njegovih poena. Idemo sad na drugoj strani. Poeni Čehića. Načinali 57 tek za goste, ni blizu onih poena kao u prvom meču. U jednoj vrlo dobroj utakmici za njega. Evo je i 11. 93. Evo poena ponovo Kršić. 13. poen Sanja Kršića.